Tako treba biti. To, samo se treba paziti. Hvala izvođaču radova koji je isti i na ovom velikom objektu i na ovom tu, to je građevinska tvrtka Tehnika. Hvala. Pa do svih drugih važnih segmenata života u našem gradu imali doista najbolje uvjete. Ta misija tjera... S nama i predsjednik. Primjeru tvoga sina Isusa Krista, koji živi i kraljuje Bog po sve vijeke vjekova. Kako bismo na ovim već uznapredovalim radovima položili kamen temeljac i krenuli sa izgradnjom ove vrijedne investicije zgrade mikrobiologije. S velikim ponosom, s velikim zadovoljstvom moram reći da ovdje na Svetom Duhu doista imamo vrijedne investicije. Te investicije idu na korist ne samo naših sugrađana, nego doista zdravstvenog sustava u našoj zemlji. Investicija od 190 miliona kuna, izgradnja dnevne bolnice, garaže koja je u dobrome dijelu riješila neke i prometne probleme u ovom dijelu grada Zagreba, ali je prvenstveno na korist svima vama kao djelatnicima i našim korisnicima bolnice. Velika je i značajna investicija koja je potpomognuta u 50 dodatnih milijuna kuna podrškom Vlade Republike Hrvatske i Europske komisije, tako da smo cijelu tu zgradu doista mogli na najbolji mogući način staviti u funkciju. No na tome nismo stali. Znamo kakve su potrebe u zdravstvenom sustavu grada Zagreba i znamo prioritete i te prioritete znamo i realizirati. Stoga se danas nalazimo ovdje na polaganju kamena temeljca za zgradu mikrobiologije. Moramo reći da se radi također o izrazito vrijednoj investiciji od 38 milijuna kuna, te da će doista i ova bolnica, ali i svi vi kao djelatnici zavoda od sada imati najbolje uvjete za rad.